Pulski shopping centar Max City Stoja donirao je štićenicima dječjeg doma Ruža Petrović 100.000 kuna. Hvale vrijedna gesta u ovim teškim korona vremenima koja je razveselila djecu. 30 štićenika dječjeg doma moći će u svojim omiljenim trgovinama odabrati sve što im je potrebno i što ih veseli. Evo, reći ću da su bili dosta praktični i ozbiljni u odabiru trgovina. Svako od djece si odabrao jednu trgovinu odjeće, jednu sportsku trgovinu, jednu trgovinu sa drogerijom i nekim osnovnim kozmetičkim stvarima, evo, za cure. Plus, ostavili smo još jedan iznos od 10.000 kuna kojeg doniramo domu kroz potrošačke bonove iz trgovine Elipso. Dakle, tehnika da si oni mogu kupiti stvari koje su im potrebne, kao što su, na primjer, ne znam, računala, televizori i slična oprema. Toga uvijek znamo treba, naravno u ovim vremenima online života kada nam nikad nije dovoljno informatičke računalne opreme, tako da sigurno će to dobro iskoristiti. Ova inicijativa od Max City-a je stvarno velikodušna, jako je razveselila našu djecu. Oni su jako sretni i pogotovo u ovo vrijeme lockdowna, ovog teškog vremena, da vam netko ovako dodatno vas razveseli, to je nešto neprocjenjivo. Ma djeca su sretna, oni jedva čekaju, oni pitaju kada ćemo moći. Taj osjećaj da dijete može doći u dućan i zabrati stvarčicu koju on zaista želi, odmah to uzeti sa sobom i obući, stvarno je za njih neprocjenjivo. Stvarno, i oni su zaista sretni, zahvalni Max City-u. I stvarno u zadnje vrijeme ne skidaju osmih slica. Čim su saznali za ovu inicijativu, oni su došli sa svojim odgajateljima, oni su obišli cijeli Max City, zabrali su se dućane, već su nagledali odjeću, obuću, higijenske potrepštine i već oni znaju, oni već sutra će startati i u roku 2 tjedna oni će biti potpuno opremljeni. Od glave do pete. U onim dućanima, u onima kojim oni žele. Čvrsta podrška lokalnoj zajednici. To je jedan od prioriteta ovog centra, poručuju iz Max City-a. I nadodaju kako ih veseli to što su zajedno u svoje posjetitelje važan kotačić mehanizma solidarnosti i pomoći. Sretni smo što smo uopće u mogućnosti da možemo ovako jednu hvale vrijednu donaciju realizirati. Ja ću na ovom mjestu zahvaliti svim našim zakupcima ovdje u Max City centru sa kojima smo realizirali ovu suradnju. Ovo je tek početak humanitarnih akcija koje organizira Max City Stoja. Do konca godine u planu su još 3 ovakve donacije.